A sad ostaje jedino da proglasimo pobjednicu. Dakle, pobjednica Dore 99 je Doris Dragović sa skladbom Marija Magdalena i 207 bodova. Da, bit će zanimljivo možda vidjeti, evo, i drugo mjesto Ljubav jedne žene, treće mjesto Nisam te vrijedan, da, pa onda četvrto mjesto. I četvrto San za mladog Josipa Katalenića. Da, mislim da će ovo biti veliki poticaj za njega. Čestitamo dakako svima koji su sudjelovali i... I pozivamo da nam se pridruže, razumije se, da autori pobjedničke pjesme, to su, evo rekla je Vlatka, Doris Dragović, razumije se, a autori su Tonči Huljić, glazba, stihovi Vjekoslava Huljić, aranžman Remi Kazinoti, a aranžman za orkestar pripremio je maestro Stipica Kalođera. Evo možemo vidjeti Green Room. Da, i presretne pobjednike Dore, u društvu našega... Gospodina Branka Matutinovića. Ukrasili smo našu biru, kao što vidite, prekrasnim djevojkama i statuetama, kristalnim statuetama Dore, koje će pripasti zasluženo u ruke pobjednika. A osim Dore, još jednom podsjećam, skladatelj pobjedničke pjesme dobiva krasan automobil Renault Clio 2. Da, to je, možda nikako ne smijemo zaboraviti, to je prekrasan dar tvrtke Renault Hrvatska. Renault Clio 2, prekrasan automobil koji će pripasti upravo skladatelju pobjedničke pjesme, kako je to bilo rečeno i na početku, a to je Tonči Huljić. Pune ruke krasnih darova i odlazak u Jeruzalem, razumije se, ono što je najvažnije i zbog čega smo se sastali večeras ovdje. Evo, svakog trenutka očekujemo da nam stignu iz zelene sobe. Gdje ste, nestrpljivo vas očekujemo. Primaju čestitke u put, vjerojatno. Evo i... Da, izvolite, samo nam dođite. Bravo. A gdje su Tonči? A gdje je autor? Mi pozivamo dakako i autore. Tonči Huljić je sasvim sigurno s nama večeras. Vjekoslava Huljić bi također se mogla naći među nama. Remi Kazinoti također kao jedan od autora, odnosno autor aranžmana. Doris je s nama. Jeste li joj zapljeskali? Da vidim kako znate pljeskati. Pa dajte, molim vas, ovo je pobjeda! Ovo je pobjeda! Evo... Stižu, trebali bi stići za koji trenutak i autor pjesme, gospodin Tonči Huljić. Pa ja se nadam da on nije tako jako sramežljiv da ne bi došao na scenu. Ali mi ćemo ipak pitati Doris, evo jedna pjevačica vrlo popularna u Hrvatskoj s tolikim iskustvom. Kakav je osjećaj pobijediti na Dori i drugi put ići na Eurosong, zar ne? Opet je uzbuđenje kao da je prvi put. jako. To je interesantno, vodili se od samoga početka do samoga kraja. Da. Vrlo uvjernjivo i očito zaslužena pobjeda. Evo, stiže nam Tonči Huljić, Vjekoslava. Čestitke uspješnom paru Tončiju i Vjekoslavi. Dakle, trio. To kaže da ljubav i posao ne idu zajedno. Ja mislim da bračni par Huljić to demantira. Evo, sad ćemo pozvati. Pozvat ćemo i urednicu zabavnog programa Hrvatske televizije, gospođu Kseniju Urličić. Evo, imamo pobjednicu Dore 99, ja u ime Hrvatske radiotelevizije, u ime autorskog tima zabavnog programa Hrvatske televizije, čestitam pobjednicima, prije svega autorima, to je poznati naš bračni par, poznati autorski tandem Vjekoslava i Tonči Huljić, naravno i sjajnoj interpretaciji naše Doris, čestitam i Remiju Kazinotiju i našem Stipici Kalođeri koji je napravio orkestraciju. Pozdravimo ih još jednom. Isto tako, vjerujem da ćete s ponosom braniti nacionalne boje Hrvatske u Jeruzalemu, u Izraelu 29. svibnja i da će to biti jedna sjajna pobjeda i kako nikada nada u ljudskom srcu ne umire.
tako vjerujem da će možda to sveto mjesto, ta sveta zemlja, ishodište civilizacije biti baza za lansiranje Eurosonga u Hrvatsku 2000. godine. To nam je zajednička želja. Pozdravimo još jedanput naše autore. Mi smo spremni. Predat ćemo i Dore. Ali ja moram pitati Tončija. Tonči, što ćeš, ja ću se ovdje između vas, između bračnog para, što će se desiti s ovim Renaultom Clio? Vozit ćemo ga, ali odluku ćemo donijeti još. Ma još ga nema. Ovih dana, još ga nema, da? Još ga nema, ključevi su u mene. O, Oliver, vi ste. Evo ga, Renault Clio. Vi ste taj. Dobro, ja mislim da je ipak važnije predati našu Doru. Tonči, ja ti od srca čestitam. Čestitam. Hvala lijepo. Dora je ovdje. Dođi. Dušo, izvoli. Tako, i cvijeće. Vjekoslava, od srca čestitam. Jedna Dorica i za Vjekoslavu. Izvoli. I napokon, još jedna Dora za izvođača, izvođačicu. Izvoli pjevačicu, našu pobjednicu, Doris Dragović. Svakako, tu je i cvijeće za Doris, kako se ono kaže, cvijeće cvijeću. Naravno, Doris će još jednom izvesti pobjedničku pjesmu Marija Magdalena i bit će to prvi korak ka Eurosongu, a u tim trenucima, vjerujem, svi ćemo biti uz nju. A mi se eto tako i opraštamo od vas, poštovani gledatelji koji ste bili s nama u ovaj kasni sat, ali ja vjerujem da vam je bilo i zabavno i uzbudljivo do samoga kraja. Poželimo našoj Doris u Jeruzalemu puno, puno uspjeha. Pa, ako ne bude pobjeda, bit će sasvim pri vrhu, mi se eto uvijek nadamo. Meni se nekako čini da baš Doris paše tamo nekako, da bi pasala u toj konkurenciji u Jeruzalemu. Nekako. Nisam dobro rekao. Ja sam toliko uzbuđena da ja samo čekam da ja od teo mogu pjesmu. Ja sam već negdje daleko, daleko. Da, pomognu naše dobre želje, naši pozitivni impulsi koje ćemo slati prema Jeruzalemu, prema Izraelu. Neka nam pomogne i malo sreće, jer toga uvijek treba na jednom velikom Eurosongu, i neka nam pomogne dragi Bog. Hvala svima. Štovani gledatelji, još jednom srdačan pozdrav i od srca se nadam da se vidimo i na Dori 2000.